Bok svima. Evo danas jedan kratki video koji ću vam pokazati kako ćemo završiti ovu glavu od žirafice koju radim, odnosno kako završavamo općenito ove kružne, bilo da se radi u najčešće glavi, ali bilo kojem dijelu igračkice, a da taj završetak bude lijepi, znači da ne idete sa izradom kako sužavate, da ne sužavate skroz, nego da ostavite, ovdje je meni ostalo znači 12 očica koje bi po dvije zajedno oduzimala da dobijem, da zatvorim ovu rupicu. Međutim, postoji ljepši način da to ljepše izgleda, a to je da se to radi sa iglom. Znači imamo ovih naših 12 očica. Znači da lijepo to završimo, uzet ćemo iglu s kojom ćemo hvatati ovu vanjsku stranu, znači vanjsku stranu očice svake. Znači idemo jedna, prvo ćemo ih sve pohvatati i onda ćemo ih stisnuti. I to je sva mudrolija. Znači druga. I skroz tako na ukrug. Može vam ostati i više očica, ali 12 je nekako optimalno da imate što stegnuti. Znači hvatamo vanjski rub, jer tako dobijemo ljepši taj dio završni, nije predebeli. Došli smo do kraja. Ja ću još jednu ovdje provući kod ovog završetka. I sve što trebamo napraviti, znači napunili smo koliko treba, je da ćemo ovu nit povući. Kako ju povlačimo, tako ćemo stegnuti, malo da si poguramo ovo da ne bi izvirilo, tako ćemo stegnuti tu našu rupu. Evo. Ostalo mi je malo ovoga viriti. Znači kad stegnem, evo vidite kako smo dobili lijep, skroz lijep završetak. Kad ga radite baš sa oduzimanjem, taj zadnji red zna biti debeli, onako viriti. Vidite kako je ovdje lijepi, sasvim tanak i kao da smo zapravo tu započeli s radom. Jedino što još moramo dovršiti, znači moramo sakriti ovu našu nit. To ćemo napraviti na način da još provučemo koji puta kroz ovaj negdje pri kraju predzadnji zadnji redić. Da malo pritegnemo, odnosno zapravo baš sakrijemo taj končić, odnosno da ga osiguramo da se on apsolutno ne može nikako izvući. Više puta to napravite, kao i kod bilo kojeg dijela igračke kad ga završavate, i sigurni ste. Znači tako, i još ćemo onda dalje provući negdje ovako dalje. Provučemo konac, nemojte jako zategnuti da se tu ne napravite rupicu. Uzmete škarice, uhvatite. Slučaj da vam ostane virit ovako končić, samo ćete se strane negdje provući i malo ga povući, jednostavno zaokružiti sa heklicom iznutra i povući ga. Evo, dobili smo lijepu glavu životinjice, žirafice koju ću spojiti sa ostalim dijelovima. Pozdrav do nekog drugog susreta, Bokić!